Pozdrav svima koji nas gledaju, a posebno djeci. Moje ime je Lana, a ovo je moj dječji roman Ribe na drveću. Ja bih vam htjela ukratko ispričati o čemu se radi u toj dječjoj priči, pročitati jedan odlomak, a ujedno i pokazati ilustracije koje je napravila umjetnica Han. Nadam se da će vam se svidjeti. Ribe na drveću dječji je roman o najčudnijem danu u životu dječaka Jure. Trebao je to biti sasvim običan, oblačni utorak kod kuće. Ali ništa nije bilo onako kako je trebalo biti. Njegov jastuk probudio ga iz sna i svašta mu ispričao o svom životu u trgovini prije nego što su ga Jurini roditelji kupili. Četkica za zube mu je pak rekla da ga drži u šaci i da će mu, ako ne ispuni sve njezine zahtjeve, mami odati da ne pere zube svaku večer. Djevojčica sa slike u hodniku pala mu je na glavu i zamolila ga da je odvede na dječje igralište, da bar jednom u životu osjeti kako je to spuštati se niz tobogan. Kada je Jure mislio da napokon ima malo mira i krenuo jesti sendvič, iz njega je iskočio kiseli krastavac. Krastavac je bio jako znatiželjan, pa je poskrivečki otišao u Jurinu sobu i kopao po njegovim ladicama. Jure ga je vidio kroz ključanicu i jasno naljutio se, pa ga je zaključao na balkon. Onda se javila i staklena čaša, koja je Juru zamolila da u nju više ne stavlja gazirana pića, jer je mjehurići jako škakljaju. Potom je iz novina, koje su bile na stolu, ispala jedna rečenica. Riječi su se u padu pomiješale, pa je Jure trebao otkriti njihov redoslijed i značenje te rečenice. Predvečer, kad je Jure s mamom i bakom gledao crtić, progovorila je mliječna čokolada. Požalila se kako svi više vole neke nove vrste čokolada, poput one s jagodama i kikirikije. Kada je išao spavati, Juri se obratila zavjesa u njegovoj sobi, koja svake večeri gleda u zvijezde. Jure je pogledao u jednu zvjezdicu. Prvo mu se učinilo da je mirna, a onda da se neprestano vrti. Što je duže gledao, bio je uvjereniji da i ona gleda u njega. Kao da su sami u svemiru. Ah, kakva glupost, rekao je sam sebi. Odjednom se je sjetio one rečenice iz novina. Iz džepa hlača izvadio je razbacene riječi i stavio ih na krevet. Tiho je pročitao. Tko nije naučio gledati nebo u potoku, ne zna što su ribe na drveću. Nakon nekog vremena osjetio je što ta rečenica znači. Ako mi se učinilo da me zvijezda gleda i približava mi se, možda bih jednom mogao vidjeti i nebo u potoku, promislio je. Svi su predmeti u stanu od tada mirni i nečujni poput kipova. Jastuk je postao mekši i mirisniji. Kiseli krastavac pokvario se zbog bijesa. Jurina ga je mama morala baciti. Dječja se četkica istrošila i zamijenjena je četkicom na baterije. Sa slike curica smiješi se s konja. Ponekad se Juri učini da mu, jedva primjetno, namigne. Staklena čaša ponekad poželi opet nekoga zaliti vodom, ali se suzdrži jer ipak je ona dama. Nestašna rečenica vratila se u novine. Ostale rečenice njezina su obitelj. Mliječna čokolada se zaljubila. Stalno razmišlja o tamnom čokoladanu sa 70% kakao. A zavjesa i dalje gleda u nebo. Nedavno je primijetila oblake u obliku drveća. Na trenutak je ugledala i ribe na njihovim granama. Dok je ljepote u njezinim očima, živjet će u svijetu punom čarolije. Eto, bio je to dio iz priče Ribe na drveću, a ja se nadam da ćete pročitati i ostatak. Sretna sam što u ovim vremenima, kada se ne možemo toliko puno družiti, vam barem na ovaj način možemo približiti ljepotu čitanja i dječjih priča. Uživajte u čitanju i putovanju na sva ona predivna i čarobna mjesta na koja vas može odvesti samo mašta. Bog!